Svaka novotarija u početku je privilegij koji si rijetki mogu priuštiti. Tako je bilo i s prvim automobilima. A danas, možete li danas uopće zamisliti život bez automobila? Stotine milijuna ljudi diljem svijeta sjedaju svakoga trenutka u svoje automobile i pokušavaju što brže, sigurnije i udobnije prevesti teret. Ili poslovno, turistički, pa ako hoćete i avanturistički, stići od točke A do točke B. Takvo kretanje ne trpi prepreke i ograničenja. Žudi za sve boljim automobilima, cestama i naravno za sve boljim informacijama. Jer točna, brza i pravodobna informacija o stanju na cestama danas je nasušna potreba. Hrvatski autoklub jedan je od autoklubova u svijetu kojemu su ekskluzivno povjereni poslovi izvješćivanja javnosti o stanju na cestama. I kad danas pogledate njegove djelatnike i informativni centar koji se doima kao svemirski brod s ekranima na kojima stotine kamera bilježe stanje na cestama, s kompjuterima, telefonima, izravnim vezama, teško je i zamisliti kako je sve počelo krajem 70. godina prošlog stoljeća. Iako je sve počelo prije 30 godina, kad je u Hrvatskoj postojalo samo 30 km jedne autoceste i kad je bilo mnogo manje automobila, nekolicina vizionara HAK-a, tada Automoto Saveza Hrvatske, naslutila je važnost informacije kao pomoći u bržoj i sigurnijoj vožnji cestama Hrvatske. Nije bilo ničega. Dobro se sjećam, Draškovića 25, jedna mala prostorija, 2 telefona, komad papira, olovka i kreći. Dobili smo već tada jedan karakteristični telefonski broj na koji su vozači mogli zvati informativni centar i počeli su pozivi. Dakle, dobro je bilo to što je u samom startu su bila 4 djelatnika u informativnom centru, od čega su bila 2 diplomirana inženjera prometa, 1 profesionalni novinar i 1 diplomirani inženjer strojarstva. Dakle, dobro su se izabrali kadrovi. Tako da smo mi vrlo brzo, već u roku mjesec dana, uspjeli uspostaviti jedan relativno dobar sustav. Prve izvore informacije su nam bili cestarska poduzeća. A vrlo brzo, već tijekom 1980. smo uspjeli uključiti policijske postaje u sustav. Ono čime smo mi bili stvarno oboružani, to je bila velika volja da se pomogne vozačima. Jer smo već od samog starta imali jako puno poziva, dakle bilo je potpuno opravdano otvaranje jednog takvog informativnog centra. Iako su u Draškovićevoj 25 postojala samo 2 telefona i 4 čovjeka koji su u smjenama dežurali 24 sata, 365 dana u godini, a umjesto kompjutera i video nadzora služili su se olovkom i trgovačkim papirom. Počeli su s pionirskim poslom, koji je doduše, osim tehničkih prepreka, imao i one političke prirode. Mi smo te podatke dobivali od cesta, od SIZ-ova za cesta i u ono doba RMUP-a, odnosno SUP se onda zvao, oni bi nam davali podatke kakvo je stanje na cesta. Međutim, i tu je bilo nekakvih anegdota. Ajmo reći, na Šentilju se u ono doba znalo čekati po 3-4 sata, a nama su to branili da kažemo, nego smo morali reći, evo čeka se samo 1,5 sata. Nemojte slučajno reći da se čeka 4 sata, što je bilo vrlo teško. Uvijek smo morali upola smanjivati realnu situaciju kakva je onda bila. Kako su sve izdržali tada, 1979. i 80. upisujući na kockasti papir vidljivost zbog magle, jačinu vjetra, visinu snijega, poledicu, odrone, prometne nezgode. Nekakvi ključni događaji koji su se dogodili bili su možda 1981. smo se preselili u novi prostor u Sigetu, unutar autokluba Siget. I tada smo, unutar tog prostora je bio izgrađen pravi radijski studio. Dakle, sa svom mogućom izolacijom, zvučnom i tako dalje. To je bila revolucija praktički u to vrijeme. Ja smo se već počeli češće javljati u radijske postaje, dakle ne samo oficijalne, nego i lokalne radio postaje su nas zvale. Međutim, problem je bio što još uvijek nas je bilo ta 4 plus voditelj, tako da neki puta po zimi nije bilo lagano zadovoljiti sve potrebe. Tada smo mi imali dnevno, mi smo to brojili, normalno ne cijeli dan, nego minutu ili 10 minuta, da vidimo koliko. Znači, preko 2000 poziva je znalo doći dnevno u taj naš centar samo od vozača. Informativni centar. Dobar dan. U Gorskom kotaru su prohodne sve ceste, kolnici su mokri, a pojačan je promet. Obazriva vožnja. Da.
ne treba zimska oprema. Doviđenja. Kao što ste čuli, upravo momentalno nema nekih problema u cestovnom prometu u Hrvatskoj, a nemamo takvih podataka niti za druge republike, odnosno pokrajine s koji nam se javljaju informativni centri. Međutim, pred ove prvomajske praznike, jedino na što bismo upozorili vozače je to da se može očekivati stanovite zastoje u prometu pod kraj prvomajskih praznika. Da, na svaki upit trebalo je odgovoriti osobno, telefonom i tako iz dana u dan. Na sreću, vrlo brzo, za informacije o stanju na cestama zainteresirao se Radio Zagreb, pa su hakovci počeli redovito izvješćivanje javnosti i izravnim javljanjima u eter. Definitivno, entuzijazam i vizionarstvo počeli su dobivati svoje mjesto u Haku, a značaj kvalitetne informacije o stanju na cestama prepoznat je kao neprijeporan čimbenik sigurnosti prometa. Dobar dan, Hrvatski autoklub, izvolite. Dobar dan, ovdje je vozač jednog šlepera. Idem prema Rijeci pa me zanima kakva je situacija sada kroz Gorski kotar. Na autocesti Rijeka-Zagreb zabrana vam je prometa za kamione s prikolicama i tegljače. Vozila se isključuju na čvoru Bosiljevo u smjeru Rijeke. Hvala vam, sretan put, doviđenja. Iz godine u godinu, informativni centar Haka postajao je sve opremljeniji, suvremeniji, značajniji. Pogotovo 2002. godine kad je Hak preselio u novu, modernu i savršeno opremljenu zgradu. Razgranata mreža izvora informacija o stanju na cestama sve je bogatija. U sustav izvješćivanja uključeni su i vozači, policija koja kontrolira i regulira promet putem helikoptera, nadzorne videokamere na glavnim i najprometnijim pravcima. Iz Hrvatskog autokluba o stanju u prometu. Opreznije treba voziti po mokrim i skliskim kolnicima u većem dijelu zemlje. Magla mjestimice smanjuje vidljivost u Gorskome kotaru, a osobito oprezno valja voziti na A6 između Kikovice i tunela Tuhobić. Autobus vozim 15 godina i taj servis mi je dosta važan jer ga uvijek u pola 11, pola 12 kada oni idu na pola, poslije vijesti slušam da bi znao koje ceste treba možda izbjeći gdje su nastale gužve ili ako je došlo da je zatvoren tunel ili takve neke stvari koje se događaju na cesti svakodnevno. Ja sam pilot i često putujem na posao preko 40 minuta jer sam toliko udaljena od aerodroma. Slušam redovito stanje na cestama jer vrlo često mi se zna dogoditi da putujem duže od pola sata, 40 minuta i onda dobijem podatke o stanju na cestama, o gužvama, o vremenskim uvjetima i vrlo često slušam to. Pošto često putujem, redovno slušam izvješća Hrvatskog autokluba o stanju na cestama, ulijevaju mi sigurnost i znam kako se trebam pripremiti za taj put. Kad god vozim u Hrvatskoj, slušam izvješća autokluba, puno mi znači i uvijek dobijem informacije prave koje mislim šta me čeka na putu i mislim kakve me neugodnosti ili dobre strane čeka. Centar je opremljen najsuvremenijom kompjuterskom opremom. Hakovci se dnevno izravno javljaju na 50-ak radijskih i TV postaja, a informacije o stanju na cestama distribuiraju se i putem automatskih odzivnika Haka, Hrvatskog Telekoma, interneta, teleteksta. Uza sve to, Hak je uveo tijekom turističke sezone i sustav informiranja stranih turista i inozemnih gostiju na nekoliko stranih jezika. Good morning from the Croatian Automobile Club. Traffic is heavy on most Croatian state roads and motorways. At the Lučko Pejtol on the A1, the queue is 1 kilometer long and at Trakošćan, toll gates 2 kilometers. Il traffico delle automobili è forte alla maggioranza delle dogane con la Slovenia in entrambe le direzioni. Anche i traghetti navigano secondo il loro orario provvisto. Buongiorno. Danas je informativni centar povećao broj snaga izvjestiteljskih, isto tako i broj telefonskih linija i kompjutora. Naša e-mail izvješća svakodnevno pristižu na brojne adrese televizijskih kuća, radio postaja i medijskih agencija. Na brojnim web portalima su svakodnevno također prisutni. Imamo dobru suradnju sa europskim autoklubovima
i centrima za izvješćivanje o stanju na prometnicama. A to posebice tijekom turističke sezone, kada se u rad informativnog centra uključuju i sezonski djelatnici koji govore strane jezike, jer se javljamo svakodnevno na radiopostajama na engleskom, njemačkom i talijanskom jeziku. Hrvatski autoklub i njegov informativni centar bit će sastavni dio budućeg državnog centra za kontrolu prometa, gdje ćemo također izvješćavati o stanju na cestama, posebice u onim izvanrednim okolnostima. I tu, očito, nije kraj. Hrvatski autoklub u cilju poboljšanja svojih informacija svakodnevno prati razvoj novih tehnologija i novih telekomunikacijskih sustava. Cilj konačni u praćenju tih tehnologija je postići dostavljanje informacija našim korisnicima koji trebaju informaciju u realnom vremenu. Dakle, u onom trenu kada poteškoće nastanu, da u tom trenu naši korisnici dobiju informaciju o stanju u prometu. Upravo iz tog razloga Hrvatski autoklub ulaže napore i prati razvoj inteligentnih transportnih sustava i razvoj novih tehnologija koje otvaraju nove horizonte i nove mogućnosti u informiranju naših korisnika. U 30 godina informativnog centra HAK-a danas se može sažeti i 30 godina razvoja društva, civilizacije, tehnologije, automobilske industrije, cestovne mreže i nadasve razvoja svijesti o značaju pravodobne, točne i brze informacije o stanju u prometu. I nedvojbeno je da i idućih 30 godina mora biti tako. Zahvaljujući entuzijastima i vizionarima s kraja 70-ih, ali i ljudima koji HAK vode danas, gradeći ga i razvijajući prema HAK-u budućnosti.